U prvu riječku Hrvatsku gimnaziju u sklopu Erasmus Plus projekta stigli su učenici iz Španjolske i Italije. Projekt je vezan uz očuvanje morskih ekosustava. Zapravo tema je Mediteransko more, s obzirom da su sva tri grada na Mediteranu, pa onda zapravo radimo različite aktivnosti kojima potičemo učenike na osvještavanje o očuvanju morskih sustava, poticanju čistoće mora i povezivanju sa drugim kulturama i državama. Tjedan u Hrvatskoj sudionici projekta započeli su dvijema kreativnim radionicama. Alat na prvoj radionici bile su ni više ni manje nego iskorištene plastične vrećice iz supermarketa, stržnice ili pa komoti dostavnih paketa. Pa će tako učenici sada zapravo na jednostavan i način koji mogu koristiti i doma napraviti sebi nove novčanike i pernice, koristeći peglu, papir za pečenje i vrećice koje su sami prikupili i donijeli. Now with this plastic we doing a bags, this material with iron. How do you like it so far in Croatia? I like it very much. It's because it's like in Ukraine. From Ukraine it's not too far like Spain. Na drugoj radionici u isto su se vrijeme dizajnirale mediteranske pločice. Pločice Mediterana prisutne su od Sicilije pa sve do Portugala i ta tema je prilično jednostavna i laka za izvesti. Ne iziskuje neki poseban talent, neki dar. Spajamo jedan mindfulness sa STEM, sve skupa matematika, jer su trebali u organiziranju svojih platana upotrijebiti malo i ajmo reći neke matematičke vještine, izračunati kako će se samo platno kreirati, kako će posložiti sve te ornamente i kako će uopće to izgledati. Učenici su složni da su izleti ipak najbolji dio Erasmusa. Besides the city tour, we will also go outside of Rijeka, so that's what I'm most excited about. Like, we'll go to Pula, I think. Yeah. So very nice. So a beautiful city that I want to see a lot. Yeah, for me it's the first time and I'm very excited of this. Vjerojatno se najviše veselim izletu. U srijedu idemo posjetiti Istru, posjetit ćemo Pulu i Rovinj. Učenici Riječke gimnazije su u sklopu projekta pred mjesec dana posjetili Palermo gdje su ih ugostile obitelji učenika domaćina. Meni je bilo jako lijepo, znači bili smo tamo tjedan dana. Jako mi se svidjela Sicilija, ono palme, more, predivno je bilo vrijeme. I njihov način života, opušteno sve, jako je lijepo bilo. Najviše mi se svidjelo to što smo doživjeli baš njihov život. Oni su nas upoznali sa svojim obiteljima, sa nekim svojim aktivnostima i stvarno su nas predivno primili. Osim svih aktivnosti mi je ostalo u sjećanju baš ta njihova pristranost i ljubav prema nama. Sudionici projekta uskoro će posjetiti Španjolsku gdje ih očekuje još zanimljivih radionica i aktivnosti.